vaše, naravno. U odnosu na što je zatečeno, uvođenje reda i discipline i financijske stabilnosti i gospodarski rast na kraju. I sad se vidi rezultati i smatram da je ova vlada u okolnostima i recesije i izbavljanja iz recesije napravio i herojske pothvate i dobrobit za Hrvatsku. A sebi biste dali koju ocjenu? Sebi osobno, sve to mora drugi ocjenjivati, ja neću sam sebe ocjenjivati, ali moj tim ljudi stvarno su i vikende i puno prekovremenih besplatnih sati uložili da bi hrvatskim građanima napravili zdravstveni sustav koji smo u recesiji osigurali i besplatno zdravstvo i nismo povisili participaciju, smanjili prava pacijenata, nažalost to je najavljeno u ovoj vladi, ja kao saborski zastupnik ću se maksimalno boriti za prava pacijenata da se to ne desi. U javnom dugu od izvan proračunskih korisnika najveći dug ima HZZO, gotovo 600 milijuna. Kako je to nastao? HZZO i cijeli sustav zdravstva je smanjio dug prema obećanju koje je dat prema Europskoj komisiji u okviru smanjivanja državnog deficita. Preseljenje u Kockicu? To je tehničko pitanje. Rad vlade, gdje se radi, mora biti efikasan. Je li radili iz garaže ili radili iz velikog izdanja? Hvala.